Povjerenstvo za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije od 27. lipnja do 1. srpnja organizira šesti po redu projektni tjedan Bartimej. Projekt se ostvaruje u suradnji sa zakladom Socio Movens Giving Europe a Soul i zajednicom Fazienda da Esperanza. Prvog dana, 27. lipnja, sudionici su sudjelovali u teoretsko-praktičnim radionicama pod nazivom Hodaj u mojim cipelama, kojima je cilj bio upoznavanje mladih s raznim vrstama invaliditeta. I specifičnost ovogodišnjeg projekta je da smo okupili učenike iz triju različitih škola. Imamo iz Nadbiskupske klasične gimnazije u Zagrebu, iz Srednje škole Čakovec, iz druge gimnazije Varaždin, pa nam evo prvi puta da evo na ovaj način i povezujemo i mlade i srednjoškolce. Kao i prijašnjih godina, danas smo prošli jedan teoretski dio, a od evo, popodneva današnjeg pa tokom iduća 3-4 dana ići ćemo prema različitim udrugama gdje se nalaze osobe sa različitim oblicima invaliditeta. Prepoznajemo u ovoj grupi već sada da su dosta otvoreni, spremni upravo za angažman i nekako što nam je uvijek želja na kraju projekta da se oni angažiraju, aktiviraju u svojim sredinama i da bude evo, jedno novo lice i crkve, ali i da našoj Europi daju dušu, što nam je nekako i temeljno geslo ovog projekta. Vjeroučiteljica Petra Ervačanin u projekt se uključila sa svojim učenicima iz Nadbiskupske klasične gimnazije iz Zagreba. Smatram da je ovo hvale vrijedan projekt gdje učenici mogu raditi prvenstveno na sebi i svoj rast i izgradnju, kao i ono osobno, ali i na duhovnoj razini upravo s osobama s invaliditetom. Znači koliko dobro dajemo drugima, toliko zapravo i više primamo nešto za sebe. Što biste rekli, što su vama osobno osobe s invaliditetom donijele u život? Pa prvenstveno zahvalnost. Zahvalnost Bogu za dar života i za sve ono što zapravo ja imam i oni mene kao osobe obogaćuju, jer mislim da je svaka osoba u ovom svijetu vrijedna i doprinosi upravo da ovaj svijet bude bolji. Nakon radionica u kojima su upoznali različite vrste invaliditeta, sudionici nisu krili zadovoljstvo s početkom projektnog tjedna, a rekli su nam i što ih je motiviralo na uključivanje u projekt. Prijavila sam se zato što jedna bliska osoba meni je osoba s invaliditetom i onda sam htjela pobliže upoznati zapravo kako je to njima i to smo i danas, kako se zove, i radili i zapravo uspiješ nekako sebi predočiti kako je njima i kako se oni osjećaju i koliko je zapravo teško i neke stvari mi uzimamo zdravo za gotovo, tipa vid i to ono, nešto pod normalno nam spada i onda kad ti to oduzme neko onda vidiš koliko je zapravo teško. Iskreno mislio sam da će biti zanimljivo, neki rad obavljamo, naučit ćemo nešto novo, pa mi se svidjelo. Danas je bilo zanimljivo, dosta tog sam naučio, neke stvari sam i znao, ali sve o svemu sviđa mi se. Smatrala sam prvenstveno da je odlična prilika upoznati nove ljude, naučiti raditi s ljudima, ako se mogu tako izraziti, koji su drugačiji od nas. Volim volontirati i stvarno, pa već sam prvi dan oduševljena. Jako se veselim idućim danima da još više naučimo. Naprimjer, danas me se stvarno dojmio znakovni jezik, tako da želim se baš tome posvetiti. Mislim da ljudima treba pomoć i da zapravo i nama treba nekakva pomoć i s njihove strane, da vidimo što oni prolaze i da vidimo da naši problemi zapravo nisu najveći. Poslijepodnevni dio programa u Župi Svetog Josipa u Varaždinu nastavljen je susretom zajednice Bartimej, koja se inače redovito okuplja četvrtkom, te su sudionici projektnog tjedna spoznaje iz održanih radionica odmah mogli i iskustveno primijeniti u susretu s osobama s invaliditetom. Susret polaznika projektnog tjedna i članova zajednice Bartimej završio je svetom misom nakon čega su sudionici projektnog tjedna krenuli put Ludbrega, gdje se u pastoralnom centru odvija daljnji program iduća 4 dana. Iz Ludbrega će posjetiti udrugu osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji, Mali princ iz Đurđevca, udrugu osoba s invaliditetom Bolje sutra iz Koprivnice, udrugu gluhoslijepih osoba Zagreb, Caritasov dom za djecu i odrasle osobe s tjelesnim ili mentalnim oštećenjima Brezovica, dnevni boravak djece Anton Bogdan i udrugu slijepih Međimurske županije u Čakovcu, specijalnu bolnicu za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra, a posljednjeg će se dana u Belici susresti i s izbjeglicama iz Ukrajine.